Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u Otvoreno. Nikada viđen kaos u Saboru, snažna oporbena buka, neprestano lupanje po klupama, zasjenila je jednosatni nastup premijera Andreja Plenkovića, koji je pokušavao podnijeti godišnje izvješće o radu vlade. Oporba nezadovoljna jer je prekinuta njihova namjera da zahtjevima za stankama razvuku vrijeme do premijerova izlaganja. Tko je pobjednik, a tko gubitnik u saborskoj areni, kakvu predizbornu kampanju najavljuje današnja kakofonija. Gosti večerašnjeg Otvorenog su Damir Habijan, saborski zastupnik HDZ-a. Dobro večer. Arsen Bauk, saborski zastupnik SDP-a. Dobro večer. Mario Radić, zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta. Dobro večer. Te Dario Hrebak, predsjednik HSLS-a. Dobro večer. Gospodo, dobar vam večer, dobrodošli u Otvoreno. Gospodine Habijan, jeste li danas na klubu HDZ-a možda raspravili i zaključili što se zapravo danas u Saboru dogodilo? Je li predsjedavajući Reiner ipak pogriješio kada nije dao zastupniku Pavličeku da govori? Dakle, vrlo kratko odgovor na vaše pitanje. Predsjedavajući Reiner nije pogriješio. U tom trenutku gospodin, odnosno zastupnik Pavliček je u jednom trenutku povukao svoj zahtjev za stanku. U tom trenutku kada na ekranu nema nikog od prijavljenih, predsjedavajući daje riječ predsjedniku vlade, on započinje. U tom trenutku ponovno Pavliček diže zahtjev za stanku. Prema tome, to je jedna stvar. Međutim, ja mislim da je puno bitnije kada kažete da li smo raspravljeni na klubu, da je puno bitnije da je zapravo hrvatska javnost danas, nažalost, imala prilike vidjeti ono što je oporba, dio oporbe, naglašavam, dio oporbe pripremio i pokazao u Hrvatskom saboru, ja bih rekao, kao što ste rekli uvodno, dosta nešto neviđeno i to je jedna nova zapravo razina primitivizma. Ne znam kako drugačije ovako postupanje oporbe od sat vremena lupanja po stolu nazvati. Ako baš hoćemo oštećivanja, možda i... Pa nisam, ja ne znam kako drugačije, ako vama to normalno ponašanje, meni nije normalno ponašanje. Dakle, po meni sam parlament i parlamentarizam znači da govorite, jel? I ako vam dođe u Hrvatski sabor, ako vam u Hrvatski sabor dođe predsjednik vlade i ima svoje sukladno poslovniku i pozitivnim propisima mogućnost i obvezu na neki način da podnese izvješće o stanju nacije, onda je po meni minimum pristojnosti da saborske zastupnice i zastupnice slušaju, a imaju poslovničke mogućnosti kako na to i još mogu analizirati ponašanje oporbe. Ovakav način sigurno nije nešto što se očekuje od saborskih zastupnice. Gospodine Hrebak, što ste vi vidjeli? Mnogi kažu da se zapravo ovo ne bi dogodilo da je danas predsjedao Gordan Jandroković. Ne slažem se tu sa vama iz razloga što se od početka, od samog jutra vidjelo jasno. Ja sam stalno imao neki dojam da se želi nešto inscenirati i to upravo za vrijeme premijerovog govora, što je očekivano od jednog dijela, rekao bih, radikalne oporbe, jer mi nemamo oporbu, mi imamo oporbe. Pa tako i danas se isto mogli vidjeti da je oporba nije bila jedinstvena i ste imali i klub socijaldemokrata koji nije htio, kao što je kolega Habijan rekao, parlare, dakle, govoriti. Dakle, oni su rekli da to nije razina njihovog stila, niti načina shvaćanja duha parlamentarizma. S druge strane, mi smo danas doista svjedočili nečem što nije bilo ugodno i recimo, primjerice, velika većina medija nije vidjela ono što smo kolega Habijan, ja i ostali kolege iz Sabora vidjeli, a to je čak da je kolega Grmoja po prvi put uvijek ide na desnu stranu Sabora, sad išao na lijevu, nešto dobacio kolegi Đakiću da on reagira, što je reagirao i čak je došlo skoro i do fizičkog obračuna. Tako da, dobro. Definitivno ovo nije nešto što bismo mi trebali prakticirati u Hrvatskom saboru i kad kažem imamo oporbe, to se vidjelo jasno u petak. U petak ste primjerice imali raspravu o migracijama gdje ste mogli vidjeti kakav je stav po pitanju migracija Mostov koji traži vojsku. Doslovce kolega Raspudić je čak rekao da u nekim ekstremnim situacijama bi se trebalo i pucati valjda na migrante. S druge strane imate Možemo lijeve opcije koje sasvim suprotne stavove imaju. Ostanimo još malo na današnjem danu. Gospodine Bauk, je li se ova današnja situacija ikako mogla izbjeći? Što se zapravo po vašem mišljenju dogodilo u sabornici? Vidimo da HDZ očekivano daje punu potporu gospodinu Reineru. Plenarna sjednica je započela po poslovničkim pravilima Hrvatskog sabora. A onda se u jednom trenutku potpredsjednik Sabora Reiner dogovorio s predsjednikom kluba HDZ-a Reinerom da više ne vrijede poslovnička pravila Sabora nego pravila kluba HDZ-a. Tako da smo imali onda u jednom trenutku se sjednica pretvorila u sjednicu kluba zastupnika HDZ-a pred kojim je premijer izložio svoj ekspoze. Dakle, neke vaše
konkurentske televizije su objavile u VAR sobi, da tako kažem, trenutak kad kolega Pavliček diže ruku i traži stanku. To je bilo prije nego što je predsjednik vlade uopće ušao, sjeo na svoje mjesto, a kamoli došao za govornicu. I on je po poslovničkim pravilima trebao dobiti riječ. On nije dobio riječ jer je očito bilo previše sjediti još pola sata ili 20 minuta ili 40 minuta predsjedniku vlade u kabinetu predsjednika Hrvatskog sabora, i onda je uslijedila legitimna i proporcionalna akcija opozicije na flagrantno kršenje saborskog poslovnika. Ono što nije baš da je neviđena situacija. Bilo je situacije, primjerice, kad smo raspravljali jednom o izvješću HRT-a da je opozicija okupirala govornicu. Dakle, nije da je ovo nešto što je baš neviđeno. Ja se sjećam, u prošlom sazivu je također jednom bilo lupanje po klupama sa ovim pločicama. Prema tome, radilo se o legitimnoj i proporcionalnoj ili razmjernom odgovoru na kršenje poslovnika. Imamo reakciju gospodina Habijana i gospodina Hrebaka, no prvo bih htio uključiti i gospodina Radića. Vi danas niste bili u sabornici. I drago što nisam bio. Jeste li pratili? Pratio sam. I što ste vi vidjeli? Recimo, što je prosječni građanin mogao vidjeti? Pa nisam baš prosječni građanin, ali recimo meni je ovo kao da smo sad nekoj emisiji Big Brother. Znate kako oni mislimo tog tipa, pa onda ispadne da li je ova sjedila, da li se ova češkala, da li je neko lupko. Mislim da pričamo o temama koje su potpuno nebitne za Hrvatsku. Imali smo danas dvije situacije. Imali smo najduži pljesak. Vjerojatno je danas ovaj pljesak u Saboru oborio rekord pljeskanja u Saboru. Neki govore 5 minuta, 4, 5, 6, ne znam koliko minuta. Imali smo ovo lupanje. Pa gledajte, sve svačan kolega još pričaju i ne želim uopće za druge stranu, ali mislim da građani ne žele uopće razgovarati o pljeskanju, lupanju, poslovniku. Danas smo imali, vjerojatno, nismo puno ni propustili sigurno, silne brojke, kao da z nekog plenuma CK, SKH ili SKU, gdje se priča o nekakvim brojkama, velebnim uspjesima, ja to ne vidim na terenu. Ja na terenu vidim da mi imamo ogroman problem i s migracijama, i uništavanjem poljoprivrede, svinjskom kugom, ekološkom katastrofom. Puno toga vidim što su realni problemi što ljudi žive. Ovo nisu realni problemi. I ne znam šta me hoće uopće pitati, ne znam šta bi o tome govorio. Eto, dvije strane, jedni su prekomerno pljeskali, jedni su prekomerno lupkali. Ajde, pokušat ćemo nešto u večerašnjoj emisiji kazati i o radu vlade, no prvo reakcija gospodina Habijana pa gospodina Hrebaka. Samo kratko vezano na ovo što rekao kolega Bauk. Dakle, u konačnici Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav će donijeti odluku ako je podnijet predlog da smatrate da je povrijeđen poslovnik sa radnjom od strane predsjedavajućeg, odnosno kolege Reinera. Međutim, čak i da je do toga došlo, mada smatramo da nije, da li je ovaj način da sat vremena lupkate po imovini u državnom vlasništvu, ometate govornika, a s druge strane cijelo vrijeme želite da jeste čujete... Jeste li ustanovili neku štetu da, možda? Ma nisam ja tu da ustanovim štetu, ali mislim da ta razina, ponavljam, ta razina, dakle, i dobro se danas zapravo vidjelo ono što ne vole čuti kolega Bauk i SDP kada govorimo o dvije Hrvatske. Danas se vrlo jasno vidjela... Danas se vrlo jasno, danas se vrlo jasno vidjela ta razlika. Dakle, netko tko radi, tko ima ideje, tko ima program, njega smetaju brojke, ali brojke su jednostavno takve kakve jesu pozitivne i ljudi, vjerujte mi, to dobro vide. I druga Hrvatska koja je, nažalost, dio oporbe, a koja predstavlja, dakle, nažalost, i dio Hrvatske, koji očito želi na jedan, ne znam kako drugačije reći, očito nelegitiman način doći u poziciju da upravlja ovom zemljom, što apsolutno nije dobro. Ali ovo što je radio dio oporbe, definitivno, ponovit ću, koliko god se to kolegi Bauku ne sviđalo, predstavlja najniži oblik primitivizma. Pa, upravo sam ovo htio reći. Dakle, evo, vidite, kolega Radić, po meni i Domovinski pokret danas isto tako stranka bio koja nije pripadala upravo ovom radikalnom miljeju koji u nedostatku argumenata počne lupat. Dakle, kolega Radić pripada desnom spektru, ja osobno pripadam liberalnom spektru, ali evo vidite, i jedan i drugi smo se danas osjećali vrlo neugodno u Saboru, jer ovo doista nije viđeno u hrvatskom parlamentarnom životu, da se čak sat vremena na ovaj način obstruiralo premijerovo pravo. Dakle, ja sam zapisao ne 5 minuta, jer to su na čeku mene. Ja nisam HDZ. Ali gledajte, premijer, sviđalo se to nekom ili ne, došao je danas sigurno oboružen sa podacima koji govore dobro u prilogu onome što temu što smo mi radili ne samo ovih godinu dana, nego 4 godine. Isto tako, s druge strane, je razumno očekivati od oporbe da oporba argumentima suprotstavi i da nam se suprotstavi da na neki način demantira to što je premijer došao pokazati. Nažalost,
Oni u nedostatku tih argumenata, koji su evidentni da Hrvatska ima gospodarski rast, da pokazatelji su dobri, dakle i da idemo u dobrom smjeru, da smo ušli u Schengen, da smo ušli u eurozonu, sve ono što mi već svi već znamo. Međutim, zanimljivo, nisu išli kontraargumentima, jer ih očito nisu imali, nego su išli opravo jedan, na ovaj jedan način neverbalne ekspresije, što je opet s jedne strane dopušteno, ali mislim da je, kao što je kolega Bauk rekao, neću se tu s njim složiti, da je proporcionalno, ne, ovo je apsolutno neproporcionalno. Proporcionalno bi bilo da pokažeš svoj nekakvo neslaganje 2, 3, 5 minuta, ali cijeli sat vremena ne poštuješ sugovornika, sviđao se on tebi ili ne, on je premijer, on je došao po točki da da izvješće o radu hrvatske vlade i ja mislim da ga je trebalo saslušati, poslije s argumentima s njim i suprotstaviti, ali lupanjem po stolu ne vidim do kud i što smo mi sad s tim dobro. Dobro, smo samo to da nas građani gledaju danas drugačijim očima i da sve više parlament izgleda nešto što nije parlament. Prije nego čujemo premijera i predsjednika države, oni su također komentirali ovu današnju situaciju. S ovom me zanima vaše mišljenje. Ima li danas pobjednika u saborskoj areni? Pa gledajte, što tiče pljeska, evo to sam se još da kažem, što tiče pljeska, pljesak je bio samo možda duži i gromoglasniji u Saboru, kad je bila izglasana Istanbulska konvencija, tu su svi pljeskali ovdje oko mene. Nema nikoga ko nije pljeskao. Ali nismo ustajali. Niste ustajali, se pljeskali svi skupa. Di se vidi da i dosta politika se tu i slažu neke stvari. Sviče pobjednika, svako će to gledati na svoj način. Ne znam, mislim, to izvješće kao izvješće, to vi novinari to govorite kao da je to neko izvješće o stanju nacije, to nije izvješće o stanju nacije. Da je izvješće o stanju nacije, mi bili bi nekim drugim podacima bi pričali. Ovo su suhoparne brojke. Te brojke kojima se hvali gospodin Plenković, ja ne kažem, ima dobrih stvari koje je napravio kao predsjednik vlade, nije sve tako crno. Ali na primjer, što je dobro napravio? Pa recimo da imate stvari u nekim krizama, kad je bila kriza oko Agrokora, kad je bilo tih nekih kriza, tu je postupio neki način državnički. Što se tiče eura, to je bilo katastrofa. Što se tiče te inflacije o kojoj oni govore, ja recimo znam podatke Eurostata gdje je recimo inflacija u eurozoni 8,3 bila prošle godine, u Hrvatskoj 10,8. Pa je ove godine u Hrvatskoj 8,4, u eurozoni je 5,3. Tako da ne pričaju te bajke o toj nekoj niskoj inflaciji i pobjedi. A ko je napravio tu inflaciju u Hrvatskoj malo veću nego u Europskoj uniji? Euro. Čujmo sada kako su današnju situaciju u Saboru prokomentirali premijer Plenković i predsjednik Milanović. Što je ovdje bitno? Bitno je da se danas u potpunosti potvrdila moja teza o dvije Hrvatske. Jednoj Hrvatskoj koja radi, koja rješava probleme, koja brine o građanima i gospodarstvu i koja brine o strateškim postignućima zemlje, pa i o kriznom upravljanju. Jedna druga Hrvatska u kojoj je sada nastao potpuni amalgam i ljevice, i krajnje ljevice, i krajnje desnice vrlo rubnih i radikalnih političkih opcija i zastupnika koji su se stopili u jedno. Vodi ih mržnja, vodi ih destrukcija, vodi ih isključivost. To je očito metoda političkog djelovanja i borbe koju su oni koji ne podržavaju vladu, a to je pola Sabora, izabrali. Je li to pametno? Ja se takvim metodama služio nisam. Dok sam vodio opoziciju, bili smo vrlo neugodan i zahtjevan protivnik. Iz toga se izrodila velika izborna pobjeda u kojoj smo protivnike pobjedili, maknuli sa vlasti, dobili ogromnu većinu bez ovakvih metoda za koje na kraju samo odlučuješ kako će primijeniti ili ne. One nisu ilegalne, neobične su. Na njima je. Dakle, ja nisam tu da mentoriram bilo koga i da kažem to valja ili to ne valja. Gospodine Bauk, bivši predsjednik SDP-a ne bio ovako kao vi danas? Bivši predsjednik SDP-a, danas predsjednik Republike, i naravno da njegova izjava u parlamentarnom djelovanju je iz drugačije pozicije. Kako bi... Ja se sjećam, inače, kad je on bio predsjednik SDP-a, mi u opoziciji, da smo jednom okružili govornicu. Tako da nije baš da je on nesklon takvim metodama, ali sada ima drugu poziciju. Ja sam htio se odgovoriti kolegi Habijanu. Spomenuli ste Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Nakon što vas je dva puta Ustavni sud, on je ovoga dao malu packu ovo za Poslovnik i prvi i drugi put, nije više Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav baš takav autoritet da bi mu se sad trebalo slijepo vjerovati. Dakle, Ustavni sud je dva puta naše prijedloge koje je
Odbor za Ustav odbacio, ocijenio kao ispravne. Što se tiče nelegitim, kako ste ono rekli, da bi htjeli nelegitimno preuzeti upravljanje? Gledajte, od kad je 12... Nedostatku argumenta i konstruktivne rasprave, sve se svodi djelovanje oporbe na lupanje po stolu. Da bi, ali spomenuli ste nelegitimno upravljanje. To vam je bilo... Dakle, vi nelegitimno upravljate od kad je stranka reformisti, od kad su izašli iz koalicije. Izgubili ste parlamentarnu većinu koju ste dobili na izborima, morali ste uzeti zastupnike iz oporbenih klubova i stranaka koji su bili na oporbenim listama i to je već jedna vrsta nelegitimnog upravljanja kao i u prošlom sazivu kad vam je MOST izašao iz koalicije. Prema tome, od 84 mjeseca koje je premijer Plenković, premijer 53 mjeseca je na vlasti bez da ima legitimnu većinu izabranu na izborima, nego sa ovim koje je pokojni gradonačelnik Bandić nazvao žetonima. Toliko o legitimitetu. Što se tiče današnje priče o dvije Hrvatske, ja bi to malo, kako se to hrvatski kaže, upgradeao. Tri Hrvatske. Ova koja je iselila je treća Hrvatska. Dakle, imamo ovu HDZ-ovu, imamo ovu koja nije HDZ-ova i imamo ovu koja je selila. Tako, evo, da, i kojom ne da niko pravo glasa. Da sljedeći ima pravo glasa sukladno Ustavu. Ja, gospodine Habijan, premijer u posljednje vrijeme često spominje tu tezu o dvije Hrvatske. Što se sa spominjanjem te teze već postiglo ili se želi postići? Ako dopustite samo kratko da se referiram, odgovorit ću na pitanje. Može. Dakle, prvo da je euro krivac inflacije. Dakle, imate članice Europske unije, Srednje i Istočne Europe, koje nisu u eurozoni. Imaju višu stopu inflacije nego Hrvatska. Prema tome, taj vaš argument potpuno pada. Po Eurostatu, nije to moj argument, ja vam govorim o zemljama članicama Europske unije kao što je Hrvatska, ali nisu u eurozoni. Ko je Hrvatska? Je. Kako i više inflacije nego što je u Republici Hrvatskoj. To je prva stvar. Mi smo iznad prosjeka Europske unije. Ja stojim za svoje rečenice sigurno. Ja samo govorim da vam je argumentacija da je euro razlog inflacije, visoka stopa inflacije, kao što ste rekli, potpuno netočan. S druge strane, podatak koji ste rekli o inflaciji, stopi inflacije nije točan. Dakle, inflacija je trenutno nekih 6,7%. Ja vam govorim podatke Eurostata, na kojih se vi pozivate. Ja vam govorim samo da argumentacija da je uvođenje eura razlog rasta inflacije netočna, a kao protuargument vam kažem da postoje zemlje članice Europske unije koje nisu ujedno u eurozoni, a imaju višu stopu inflacije. Ja ne znam kome to nije razumljivo, treći put ponavljam. Mislim da ste me shvatili, ali me ne želite razumjeti. Dvije Hrvatske. Vi se hvalite da ne postoji inflacija, o tom a kada, samo još jedna stvar, kada već vučete za jezik, govorili ste suhoparne brojke, dakle, da ste bili tamo, odnosno da nisu dio oporbenih zastupnikama na tako infantilni način, dakle, palicama ometao raspravu, imao bi prilike čuti da ono što je premijer govorio, što je njegova obveza sukladno poslovniku, nisu suhoparne brojke, nego su stvarni rezultati koji su postignuti od strane rada vladajuće većine, zahvaljujući koalicijskim partnerima i radu vlade resornih ministarstva. Ali to niste željeli čuti, jer što rekao kolega Hrebak, niste imali na to što drugo reći, nije bilo kontraargumenata, nego smo lupali palicama. I zato govorim da je to primitivno i infantilno ponašanje. Teza od dvije Hrvatske, kratko, molim vas. Pa, postala je mogućnost ovoga da okupiramo govornicu, ali kako je premijer štićena osoba, to bi izazvalo fizički sukob, pa je bolje. A jedan put ste to probali, pa je neslavno završilo. Kad? Što se tiče, pa pjevali ste zajedno Raspudić i vi tamo ispred sabornice, pa nije baš nešto završilo zanimljivo. Mislim, nisam ja bio, ali je završilo ali tako pjevali, da... Ajde, da razvodnjavajmo sada, postavljamo sam konkretno pitanje. Dakle, što se tiče dvije Hrvatske, mislim da sam uvodno vrlo jasno rekao. Dakle, i ono što koji premijer, ja kod toga stojim. Dakle, vrlo jasno i danas, ako baš hoćete, je potpuno razotkrivanje. Dakle, jedna Hrvatska koja doista radi, dakle, vladajuća većina, ima rezultata, da su htjeli, čuli bi, da nisu lupali palicama, i druga koja doista na ovaj jedan demagoški način, puno floskula, puno populizma i lupanjem po stolu neće ništa napraviti. I dobro je to hrvatska javnost vidi. Koja je to, ne daj Bože, alternativa da dođe na vlast? Dakle, zamislimo te ljude kojima je vrhunac lupanje po stolu palicom doći na vlast u Republici Gospodin Hrvatska. Hrebak, pa gospodin Radić, izvolite. Mislim da ćemo biti sa par rečenica razgoliti cijelu ovu priču danas. Dakle, mi danas govorimo o velikoj oporbi. Premijer vam ne dolazi često u Hrvatski sabor jer ni nema za to ovoga zakonske ni potrebe. Dakle, i danas vam je najvažniji dan za pravu oporbu, da prava oporba danas izrešeta argumentima zato premijera. Zato aktualac služi, kolega Hrebak. Samo malo. Aktualac je za polako, dva tjedna. Polako. Danas imate izvješće o radu vlade. Slažem se da aktualac jedno od tih
mogućnosti, ali isto tako danas je danas po poslovniku to nije bilo moguće. 52 zastupnika nije nogom kročilo danas u Sabor. Dakle, 52 zastupnika nije nogom kročilo u Sabor da iskaže svoje mišljenje, ali 22 zastupnika su rekli niste nam dali da govorimo kad smo htjeli tražiti. A još je tužnije bilo poslije podne, bilo je svega nekoliko zastupnika. Pa, evo, dakle, što to govori zapravo o vama? To vam govori da mi, polako ulazimo u izbornu godinu, to je s jedne strane, i onda saborski zastupnici koji još vjeruju da mogu ući u Hrvatski sabor se pokušavaju boriti za medijski prostor na ovakav način kao što smo danas tome svjedočili, što nije baš pohvalno. A s druge strane imate 52 koje neko će reći možda su bili na terenu, ja čisto sumnjam da su bili na terenu, nego jednostavno su shvatili ono što se događa, to je da jednostavno ne mogu parirati nama vladajućoj. Pazite, 77 zastupnika vladajuće većine, liberali, manjine i demokršćani. Gospodine Radiću, gospodine većinu pod iznimno teškim uslovima. Recite, gospodine Radiću, stanite. Gledajte ovako, te dvije Hrvatske. Ja sam neki dan, baš kad je izašao taj prvi put, kad je izbačena teza o dvije Hrvatske, ja sam taj dan iz Osijeka, nakon ekološke katastrofe u Osijeku, gdje se nije htjela izglasati ekološka katastrofa, uz razne priče i koje kakve izlike da će sad to biti uzorkovanje tla, krušaka, jabuka, krenio za Vukovar. Zašto sam krenio za Vukovar? Vukovaru sam napravio solarnu elektranu. Sad je godinu i 14 dana. Godinu i 14 dana bez jedne kune da pomoći od države, od bilo kojeg fonda, čekam dozvolu na priključak Ministarstva gospodarstva i HEP-a godinu i 14 dana. Ne samo ja. U Hrvatskoj imate u ovom trenutku 350 megavata minimalno nepriključene električne energije koja se proizvodnja, što solara, što vjetrove. Čemu mi pričamo? Mi pričamo o ljudima koji su birokratskim načinom vode ovu zemlju. Tu nema poduzetničkog mentaliteta, tu ne postoji menadžerski duh. To se hvali. Pa gledajte ovako, gospodin Habijan. Ja sam uplatio poreza 850 miliona kuna, moje tvrtke to jest. Ja sam vama dao da vi raspolažete s tim novcima. Nemojte govoriti tako na taj način kako vi razgovarate da ste vi. Ne, ne. Ja sam zaradio, ja sa svojim zaposlenicima i svojim partnerima i uplatio u proračun. I onda te novce koje sam zaradio, prošle godine znamo svi da nije bilo dovoljno struje, uložim i čekam jedan papir. Jedan papir, godinu i 14 dana. Svaka vama čast, imate očigledno jako veliko bogatstvo, ali gospodine Habijan, u Hrvatskoj itekako ima ljudi koji žive od minimalne plaće. Danas se od te buke u Saboru zapravo nije čulo da će vlada na sutrašnjoj sjednici povisiti tu minimalnu plaću sa 700 na, čini mi se, 840 eura bruto. A što se može zapravo sa 840 eura bruto? Je li taj novac dovoljan za iole dostojanstven život? Ja bih da se vratim i tiče se dakle vašeg pitanja za minimalnu plaću, ali tiče se i brojke koje su, kao što je rekao kolega Radić, suhoparne, a ne mislim da su suhoparne, zato što pokazuju trend. Pokazuje da ova vlada doista, ako pogledamo i prosječnu plaću koliko je rasla, dakle nekih 444 eura, recimo za razliku od SDP-ove vlade svega 24 eura. Dakle, po tome se vidi razlika. U našem programu rekli smo da se prosječna plaća biti 1008 eura. Sada je medijalna plaća za kolovoz, ako ste vidjeli, a sigurno ste da ste vidjeli, 1004 eura. A dakle, rekli smo za prosječnu plaću da će biti 1800 eura do kraja mandata. Pogledajmo što se dogodilo i što se događa s mirovinama, koliko su rasli, mogućnost korištenja za osobnu mirovinu, obiteljsku mirovinu, povećanje obiteljske mirovine za 10%. Prema tome, uvijek možemo reći što nije dovoljno. Treba više, može više. Da, ali ova vlada vodi i socijalni dijalog sa svojim dakle, partnerima i sindikatima i poslodavcima. Evo neki dan postignut je dogovor oko 5% povećanja, dakle osnovice plaće državne javne službe, 300 eura božićnice, 100 eura uskrsnice. Ponavljam, uvijek može više. Međutim, ako pogledamo bilo koji segment, bilo koju skupinu društva, od paketa pomoći vlade, dakle 6 paketa ih je bilo, podsjetit ću, i vezano za COVID krizu, vezano za ovu krizu koja se tiče energetske, dakle krize, ukupno oko 7,2 milijardi eura pomoći. Dakle, naši građani, ako doista iskreno hoćemo govoriti, na cijeni naftnih derivata, struji, plinu, nisu osjetili toliki pritisak i udar kao što su osjetili recimo u nekim drugim zemljama. Gospodine Bauk, hoćete li se vi u SDP-u predizbornoj kampanji baviti minimalnom plaćom? Hoćete li obećati više od 840? Mi smo prošli tjedan, kad smo već kod naših građana koji teško žive, predložili u Hrvatskom saboru, o tome je provedena rasprava, izmjene zakona o obveznim odnosima koji se tiču dužnika, koji su u dužničkom ropstvu, i predložili, na primjer, da se, kad oni nešto plate, da se dio ide na glavnicu, a dio na kamate. Da se ne događa da ljudi koji su otplatili
veći iznos nego što su zadužili, još uvijek nisu počeli otplaćivati dugove. Taj prijedlog je odbijen. Mi smo niz prijedloga uputili u proceduru, o njima raspravljamo, predstavljali politike i to ćemo nastaviti raditi i u predizbornoj kampanji. Ono što želim reći je da je proračun u zadnjih 10 godina rastao puno više nego što su rasle ovo što je rekao kolega Habijan. A ono što je osnovno, kako premijer voli reći da građani i građani moraju znati ili da razumiju, da ono što su im uzeli kroz veći PDV zbog inflacije, dio toga im sada vraćaju tako da ono što ste vi građanima niste ništa dali. Najprije ste im uzeli malo više, vratili malo manje. I to je to. Dakle, a što se tiče ove usporedbe brojaka sa razdobljem SDP-ove vlade, SDP-ova vlada, odnosno vlada koalicije na čelu sa premijerom Milanovićem, došla je nakon vlade Ive Sanadera i Jadranke Kosor, ali u ovom slučaju je Ivo Sanader bio taj kojega bi želio nakon njegovih 8 godina ili 7 godina vlasti. I da smo mi došli nakon SDP-ove vlade, naše bi brojke bile puno veće nego vaše, budite sigurni. Kolika bi bila onda minimalna plaća? Vjerojatno viša. Da nije bilo ovih 8 godina HDZ-ove vlade. Dobro, ne mogu izvući. Ali ja samo ne bih htio da mi emisija završi, a da kolegu Hrebaka ne pitan, obzirom da smo na jednom nedavnom gostovanju, on spomenuo da Barbariš ne bi trebao više biti šef HEP-a, pa ili ima neku dodatnu informaciju o tome. Evo, ako želi da bude citiran, spomenuo ove koji se sad trude biti citirani. Dakle, mi imamo isti stav po tom pitanju i to sam biti htio za kraj reći. Dakle, 77 nije lako zadržavati. Liberali, manjine i demokršćani. I svakog dana trebamo donositi odluke na način da svakoj stranci donekle odgovara takva odluka. To nije jednostavno. Svaki dan trebate donositi odluke. Mi, kao što sam i rekao, u Hrvatskom saboru imate oporbu i oporbe. Različite stavove, različitih stranaka, a ono što je mene danas, kažem, posebno iznenadilo, od 74 člana oporbe, danas ih je u saboru bilo 22. Tu, evo, što se tiče Domovinskog pokreta, većina njih je bila, ali neko nije bio. I o tome vam hoću govoriti. Pravo oporbe je da kritizira, pravo oporbe je da čini nas boljima, da pokušavaju sukobiti i sučeliti se s nama na razini argumenata, ali teško se sučeliti kad vas nema 2/3 u saboru, a trebalo bi vas biti, i onda posežete, naravno, za upravo ovakvim, po meni, nedemokratskim metodama, gospoda, lupanjem u posljednje sat vremena. Smo bilo više, još bi bilo teže govoriti, jer bi bilo legitimno. Još veće. Gospoda, u posljednje smo 2 minute. Gospodine Radiću, poslije podne je premijer u saboru posebno apostrofirao vašu stranku Domovinski pokret. Doveo je u kontekst s onima koji bi i oružjem pokušavali rušiti vlast, nastavno na jučerašnju presudu Đuri Čehuliću, koji je prijetio premijeru. Kaže, Đuro Čehulić je član DP-a, Đuro Čehulić ima moralnu podršku predsjedništva DP-a, on je ujedno i kum Danila Bezuka, koji je izvršio napad na Banske dvore. Što se događa sada s gospodinom Čehulićem? Koji je sudac osudio Čehulića, znate to? Ne znam. Isto tako Domagoj Lovrić, bivši predsjednik županijske organizacije DP-a. Tako možemo reći da to je neka obiteljska bila sve skupa. To niko ne spominje u tome svemu. Gledajte ovako, vi dobro znate, mislim da je vaša kamera bila tamo. Čovjek je to rekao u afektu sa terase. Nije davao izjavu nikakvu. Druga stvar, taj čovjek je bio u ratu, izgubio je on nedavno sina. On je bio kum tom malom. I naravno da drugi dan kad imate takvu izjavu u tom kontekstu da ste vrlo ranjivi, rekao bi da duševno ranjivi. Mi i ostaje član vaše stranke? Pa je, ja ne znam. Nećete ga izbacivati? Pa ne znam, evo. Nema potrebe. To nije, gledajte, ne znam uopće o tome. To je uvjetna kazna koja je, ne znam, prilike šta je to bilo. Ja mislim da veći krim je bilo posjedovanje nedozvoljenog oružja i to sigurno. Prijetnja i nedozvoljeno posjedovanje oružja. Prijetnja sa vlastite terase. I to je sad razlog da se premijer ogradi na trgu i da nama održi lekciju i nekakvim vašim kolegama novinarima, što mislim da se ne može tako gledati. Mislim, to su ljudi koji se borili u ratu, koji su imali svoj životni put i ratni put, i ne može za nekog gledati sa dvostrukim naočalama i njima sve dopuštati,
a nekome baš ništa dobro, ne gledati kroz prste. Samo bi gospodine Radiću htio primijetiti, rekli ste da je to možda bila kamera HRT-a, nije bila kamera ne, HRT-a. Bila neka televizija. E, ali dobro, ali onda nemojte govoriti da je možda bila kamera HRT-a. Ja sam vaša kolegica novinarka rekla da ne želi komentirati tu izjavu, jer to nije bila službena izjava. Dobro, evo, vaša završna i tu zaustavljamo se. Na ovakav način, dakle, izjave prijetnje i držanje, neovlaštenog držanja oružja, da, nakon terorističkog napada na Markovom trgu, dakle od strane Bezuka, mislim da dovoljno govori sama za sebe i dovoljno govori zapravo o novinskom pokretu. I to će biti razlog da ograda na Markovom trgu bude narednih 500 godina. I tu za večera stavimo, gospodo, hvala vam puno, poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti, lijep pozdrav i laka vam noć.